Dobar večer svima. Ja ću uglavnom čitati, jer sam se zato pripremio. Iako objavljena prije 4 godine knjiga Blajburška i Vetrinska tragedija povjesničara Florijana Tamasa Rulica zbog svjedočenja o strašnim zločinima i izbivanjima u svibnju 1945. u Koruškoj, i dalje je zanimljiva svima koji žele nešto više saznati o toj višestruko najvećoj tragediji hrvatskog naroda u njegovoj povijesti, ali i slovenskoga naroda i drugih. Naslovljena knjiga sa 320 stranica sadržajno je podijeljena u 11 cjelina poglavlja. Među proslovima čuli smo ovdje petorica su poznatih diplomata, povjesničara, istraživača masovnih grobišta u Sloveniji, a tu je i predgovor autora knjige Rulica, koji je, kako sam svjedoči, još kao dijete prisluškivao pripovijedanja o Drugom svjetskom ratu i poraću, pa i o borbama koje su nakon službene njemačke kapitulacije 8. svibnja 1945. na području Koruške vođene između oružanih izbjegličkih skupina slovenskih domobrana, četnika i pripadnika HOS-a, tako je autor naziva, jugoslavenske armije. Podsjetio je na ratna i poratna iskustva u obitelji i rodbini, spoznaje do koji je dolazio u razgovorima s bivšim partizanima i žrtvama nacionalsocijalističke vladavine u Koruškoj. U uvodnom dijelu podsjetio je na neobjektivno heroiziranje antifašističke partizanske borbe u socijalističkoj Jugoslaviji i na masovne zločine počinjene u Kočevskom rogu i u Tehariju nad pripadnicima slovenske domobranske vojske te nad hrvatskim i srpskim izbjeglicama. Podsjetio je na Blajburg, odnosno blajburšku tragediju kao sinonim komunističkih zločina nad Hrvatima na području diljem Jugoslavije i Vetrinje, Viktring, odnosno Vetrinsku tragediju, sinonim komunističkih zločina 1945. godine nad Slovencima. Podsjetio je na brojne i na procjene brojnosti hrvatskih žrtava u blajburškom području i na neobjektivan odnos u Austriji prema iskazivanju kulture sjećanja na polju pred Blajburgom. Autoru su se kao središnja nametnula pitanja. Jesu li se u Koruškoj odigrale završne borbe opkoljavanja protivnika, to je citat, ili se radilo o borbama izbjeglica kako bi se domogli područja pod britanskom kontrolom. Podsjetio je na stanje u austrijskoj literaturi i izvorima, na stanje u znanstvenim istraživanjima, te naglasio da mu je glavni cilj istražiti smjerove bijega svi ugroženi pred jugoslavenskim komunistima u svibnju 1945. u Korušku pod britanskim nadzorom. Potom je autor prikazao putove bijega u Korušku pred zločinima jugoslavenske armije i novo uspostavljane komunističke vlasti preko prijevoja Ljubelj, Karavanke, kroz Rožnu dolinu, Rozental i dalje u Vetrinje, Viktrin, kroz Dolnu Meže prema Blajburgu, Pliberku, preko Kamniški Alpi, Štajner Alpen, u podjunu Jantal. Prikazao je postrube koje se povlačile navedenim smjerima, njemačke oružane formacije, postrube HOS-a, slovensko domobranstvo, razne četničke formacije i rusku oslobodilačku armiju. Također prikazao i 4 jugoslavenske armije koje su imale zadaću zaustaviti izbjegličke kolone prema Koruškoj i smjer njihova kretanja. U trećem dijelu knjige autor je prikazao kapitulaciju Kraljevine Jugoslavije i okupaciju pojedinih njezinih područja, razvoj komunističke borbe od partizanskih odreda do jugoslavenske armije, protukomunističke vojne formacije, nezavisnu državu Hrvatsku i njezine oružane snage, četničke grupacije, podvojeno slovenskog naroda između Titovi crvenih partizana i bijele garde slovenskih domobrana koji su u zadnjim danima rata kad se nadalo uz pomoć zapadnih saveznika uspostaviti nezavisnu slovensku državu proglašeni slovenskom narodnom vojskom. Posebno su prikazani smjerovi povlačenja svi koji su se više osjećali
koji su sve više osjećali ugroženost jugoslavenske armije i komunističke vlasti kako se bližio kraj rata. Prvo, kroz tunel Prijevolja-Ljubelj koji su bježali Slovenci, Nijemci, Srbi, Hrvati, Rusi, te dosta civila, staraca, žena i djece, među kojima je bio i poznati ljubljanski biskup Gregor Rožman sa svećenicima u automobilima, na teretnim vozilima, konjskim i volovskim zapregama, natovarenih odjećom, posteljinom, priborom za domaćinstvo, poljoprivrednim strojevima i stokom privezanom za vozila, a bijeg su otežavale česte borbe s partizanima koji su uspostavili svoje blokade u Rožnoj dolini, Rozentalu, i preuzimanje tamošnjega Dravskog mosta, a u stopu je izbjeglice slijedila 29. Hercegovačka brigada iz 4. Jugoslavenske armije. Otpor su osobito pružale antikomunističke postrojbe, kako autor naziva postrojbe HOS-a, Slovenske narodne vojske i četničke skupine, dok su njemačke postrojbe u većini nakon proglašenja 8. svibnja njemačke kapitulacije odlagale oružje i predavale se. Oružane sukobe i zarobljavanje raznih vojnih postrojbi civila u svibnju 1945. te odvođenja u logor na Vetinskom polju, autor opisuje s dosta svjedočenja preživjeli sudionika i svjedoka tih zbivanja. Posebno su prikazane borbe slovenskog domobranstva 10. svibnja za Ferlah, iz kojega su partizani potisnuti. Slovenski su domobrani Ferlah držali do uveče 13. svibnja kad su stigli na Vetinsko polje. Na isti način, služeći se pisanim svjedočenjima i dokumentima, autor je prikazao i drugi smjer provlačenja kroz dolinu Meže prema Blajburgu, podsjeća na prilike i okolnosti kojima se našla velika hrvatska izbjeglička kolona po britanskom procjeni 500.000 civila i 200.000 pripadnika oružanih snaga. 11. svibnja pred Ravogradom govori o tamošnjim pregovorima o slobodnom prolazu prema Koruškoj, o teškim oružanim borbama, mnoštvu mrtvi ranjeni te proboju dolno Meže prema Blajburgu. Opisao je dolazak hrvatske izbjegličke kolone i njezin smještaj na polju pred Blajburgom. Prikazao i ubicirao smještaj britanskog zapovjedništva u blajburškom području u Hrustu i zapovjedništva partizanskih snaga na imanju Cigler, te prikazao je tijek pregovora predstavnika HOS-a s britanskim zapovjednikom generalom Scottom i s predstavnicom Jugoslavenske armije u Blajburškom dvorcu, predaju i zarobljavanje velikog mnoštva vojnih, civilnih izbjeglica pred snagama Jugoslavenske armije, partizansko zlostavljanje i ubijanje izbjeglica u Blajburškom području. Autor, pozivaju se na svjedočenja, navodi brojnost mrtvi u tisućama i iznosi mišljenje da su mrtvi u noći iza toga, to je citat, teretnim vozilima prevezeni u Mežešku dolinu. Zaključio je na osnovi različitih izjava neposrednih svjedoka o ubojstvima na Blajburškom polju, naročito se istaknuli srpski basteni srpski partizani 3. Jugoslavenske armije, koji su se bojali da bi njihovi neprijatelji mogli pobjeći na zapad i nisu znali što bi se moglo dogoditi nakon toga. Zbog toga su svim silama pokušavali koliko god moguće izbjeglica opkoliti, zarobiti ili uništiti, zaključuje autor. Prikazujući treći smjer bijega preko Kamniški Alpi prema Velikovcu, na važnoj prometnici preko Drave, koju su u početku svibnja zauzele partizanske snage, autor je podsjetio na tamošnji dolazak iza 7. svibnja Hrvatskih oružanih snaga i borbe s partizanskim snagama. U boru protiv partizana uključili se i tamošnji pripadnici ukrajinske 14. SS divizije Galicije. Bilo je dosta poginulih i ranjenih. Ceste su bile zakrčene oružjem, streljivom, napuštenim automobilima i konjima, polja i livada izgažene, ukrpane vozilima ili popašene, navodi autor. Ta je skupina 13. svibnja predala se u mjestu Galicija britanskim snagama i odvedeni su u logor Sand kraj Grafensteina. Autor Rulic pozabavio se borbama i nakon 15. svibnja na Dravi, koja je u tim ratnim okolnostima s visokim vodostajem postala demarkacijsko ograničenje između britanskih i jugoslavenskih snaga. Da bi onemogućili Hrvatima prijelaz na sjever, britanske su snage srušile
prijelaze preko rijeka Drave i Krke. Na osnovi britanskih dokumenata i svjedočenja svjedoka, autor navodi da se između Mikhaushofa i Wildensteina nalazilo prilike 35.000 naoružanih Hrvata koji se nisu htjeli predati partizanima, a k njima je pridošlo još oko 13.000 četnika. U večernjim satima 17. svibnja jedan dio Hrvata i Srba prihvatili su britansko zarobljeništvo, a ostali su se i dalje suprotstavljali oružjem zarobljavanju. Neki su se održali do 22. svibnja i kad se predali pripadnicima Jugoslavijske armije, bili su zadržani u tamošnjim napuštenim radionicama, štalama i u samostanskom vrtu u Eberndorfu do prisilnog odvođenja, citiram, uz udarce i pogledne uzvike mladih partizana, kako svjedoči britanski izvor u jugoslavensko zarobljeništvo. Peto poglavlje prikazuje sabirne logore za slovenske izbjeglice na Veteljinskom polju, za hrvatske izbjeglice u Grafensteinu i Krupendorfu. Svakodnevni život u tim logorima, pregovore britanskih i jugoslavenskih predstavnika 15. 19. i 20. svibnja u Klagenfurtu o povratku izbjeglica jugoslavenskim vlastima. Presudnu ulogu o tom pitanju Harolda Macmillana, političkog savjetnika glavnog zapovjednika savezničkih snaga Sredozemlja feldmaršala Harolda Aleksandera, te prisilnu repatrijaciju Hrvata između 18. i 24. svibnja, Srba, Crnogoraca i Slovenaca između 24. svibnja i 31. svibnja. Potom su prikazana stratišta i masovne grobnice, mjesta nasilja i sjećanja na austrijskom državnom teritoriju, stratišta i grobišta na području Blajburga. Za razliku od prijašnjih saznanja o brojnosti žrtava na polju pred Blajburgom, kad se navodilo da je na mjestu predaje nađeno 16, 23 ili 40 tijela žrtava, Rulicovo istraživanje pokazuje da je broj tih žrtava znatno veći. Ukazuje se na tamošnje masovne grobice i navodi se podatak o 100 prevezenih žrtava na područje Jugoslavije u susjednu dolinu Meže u mjestu Leše. Dalje je autor prikazao stratišta i grobišta u Podjuni, Jauntalu, stratišta i grobišta na području općine Željezna Kapela na prostoru Velkovca, masovno grobište Glajnah, gdje su pokupane poubijane slovenske izbjeglice u području Klagenfurtista, partizanske žrtve na području općine Ketmandsudorf, kod Ferlaha, te masovne grobnice u Sloveniji i Hrvatskoj, masovnu grobnicu Leše u Koruškoj, austrijskim žrtvama partizanskog nasilja, Titovim partizanima u službi revolucije, obavještajnoj službi OZNI, elitnoj postrojbi za sigurnost KNOJ-a, revolucionarnoj komunističkoj ubilačkoj službi, teroru OZNE, UDBA u Austriji nakon svibnja 1945. Zatim o teroru nad jugoslavenskim imigrantima, o konzervativno nastrojenoj slovenskoj manjini u Koruškoj, teroru i ubojstvima onih koji su skrbili o grobovima masovnih žrtava i čuvanju uspomena nad masovnim žrtvama, stratištima i grobištima. Uglavnom, autor Rulic, kako se može zaključiti iz izloženoga, nastoje prikazati sve strahote koje su hrvatske, slovenske, srpske, crnogorske i druge izbjeglice pred komunističkim terorom doživjele u Koruškoj, bilo da se stavili pod zaštitu britanskih snaga ili su li zarobile snage jugoslavenske armije. Sve prikazano zasniva se na građe raznih upravnih civilnih arhiva, na kroničarskim zapisima, britanskim dokumentima i svjedočenjima preživjeli sudionika ili svjedoka najvidjeli zbivanja 1945. u Koruškoj. U zaključnom dijelu knjige autor je upozorio na različite ocjene o borbi u Koruškoj. Za jugoslovensku historiografiju bila je to velika završnica rata jugoslovenske armije u Koruškoj, u kojoj je neprijatelj zarobljen i uništen. Autor naglašava da je vođeno više bitaka u povlačenju izbjeglićih kolona na austrijsko-jugoslavenskoj granici. Borbe i pokolj izbjeglica u Koruškoj trajale su sve do 19. odnosno 23. svibnja,
do povlačenja jugoslavenske vojske s austrijskog državnog teritorija. Upozorio je i na jako oprečne ocjene koje se iznose u procjenama brojnosti izbjeglica i o poubijanim i stradalim vrlo teško završenim ratnim operacijama u svibnju 1945. na austrijsko-jugoslavenskoj granici. O ozbiljnosti rada, o čemu je i kolega Sunić upozorio, svjedoči 1207 bilježaka o radovima i drugim informacijama kojima se služio u radu. Veći broj relevantnih fotografija i crteža koji s mnogim drugim nam manje poznatim podacima što, kada i gdje se nešto dogodilo, pridonose općoj spoznaji problematike prikazane u knjizi. Autoru čestitam, a vama svima knjigu preporučujem. Hvala. Sve ću zamoliti autora knjige i predavanja.